Dragi učenici, dobar vam dan i dobrodošli u video lekciju iz latinskog jezika za treće razrede klasične gimnazije smjer početnika. Tema današnje lekcije je katul, metrika. Moje ime je Jadranka Pešo Puntak i zajedno ćemo proći kroz ovu video lekciju. Za praćanje današnje video lekcije potrebno je kao i uvijek u sebi imati bilježnicu iz latinskog jezika i olovku. Napominjem da video lekciju možete zaustaviti u bilo kojem trenutku i ponoviti i zapisati one sadržaje koje smatrate važnim. Ishodi koje biste trebali ostvariti nakon današnje video lekcije su sljedeći. Trebali biste primijeniti pravila prozodije i pravilno skandirati palički enesterac, holijam, elegijski distih, sapfičku strofu i heksameter. Prepoznati vrstu stiha i povezati ga s metričkom schemom, te navesti osobitosti latinske metrike i prozodije. Prisjetimo se što sve znamo o Katulu. Vjerujem da znamo da je Katul bio prvi rimski lirski pjesnik. Pisao je pjesme po uzoru na Alke Sapfoena Kreanta, dakle na aleksandrinsku poeziju. Pripadao je skupini Neoterika. Što se tiče zbirke Katulovih pjesama, ona sadrži 116 pjesama koje nisu poredane kronološkim redom, nego su poredane prema metru stiha. I upravo danas bavit ćemo se Katulovom metrikom. Pa pogledajmo zajedno što sve možemo naći u Katulovoj zbirci pjesama. Pred vama se nalaze metri, odnosno stihovi ili vrste strofa u kojima su pisane Katulove pjesme. One su poredane upravo prema metru stiha, a ne prema kronološkom redu. Ako pogledate ovdje, i vam je navedeno da je od 1. do 60. su pjesme koje su pisane u raznim lirskim metrima. Od 61. do 68. je nekoliko većih pjesama, kao što vidite i u ovom popisu. Dvije su pisane dalteskim heksametrom, ali 69. do 116. su elegijski distisi. A nemojte se uplašiti jer nitko od vas neće tražiti da vi morate doista sve Katulove pjesme znati razvrstati. Međutim, ovaj popis pjesama prema metrici vam je dan kako biste sami, ukoliko biste željeli, znali i pokušali pročitati pjesme u metrima u kojima su one doista pisane. Na temelju ovog popisa dolazimo do zaključka da je najveći broj Katulovih pjesama pisan u faličkom jedanaestercu, zatim elegijskom distihu i holijambu. Ostale pjesme, jedna ili dvije, pisane su u metrima ili strofama koje su navedene. Tako da na ovom popisu, dakle osim navedenih, susrećemo i golijam, sapfičku strofu, prijepski stih, jamski trimetar, veći asklepijetski stih, dakleski heksametar, arheološki trimetar te glikonejsku strofu. Budući da se danas bavimo metrikom, nakon ove video lekcije trebali biste znati skandirati palički enesterac, holijam, sapfičku strofu te elegijski distih. Budući da je najviše pjesama pisano faličkim enestercem, krenimo od njega. Palekej ili falički enesterac, metar iz stiha koji se sastoji od 5 stopa, kao što možete vidjeti u ovoj metričkoj schemi, s tim da u prvoj stopi, osim troheja, mogu stajati i spondej ili jam. Primjećujete da je ukupan broj slogova 11 i ono što je jako važno, ukoliko pri stavljanju, odnosno označavanju metričke scheme, vaš stih ima više od 11 slogova, tada treba vidjeti treba li nešto elidirati, odnosno dolazi li do neke metričke promjene, dakle javlja li se neka sinicaza ili elizija ili slično. Pa krenimo zajedno i na stihove. Pred vama se nalaze tri stiha kojima biste trebali odrediti metričku schemu i označiti iktuse. Prisjetimo se onoga što ste naučili već kod heksametra i elegijskog distiha ranije, prvo što morate pripaziti ima li, odnosno postoji u stihu, mjesto gdje dolazi do elizije, odnosno završava li neka riječ na vokal, a sljedeća počinje.
Ako ste to uočili, tada prvo elidirate sve ono što bi trebalo elidirati. Ako netko nije siguran je li doista uočio eliziju ili nije, može si pomoći tako da prebroji slogove. Ukoliko slogova ima više od 11, tada znači da morate pogledati još jednom i vidjeti gdje dolazi do eventualne elizije ili sinice za koje je možda prisutna i tada naravno morate doći do 11 slogova. Pa pokušajte sada sami na temelju metričke sheme pripaziti na sve što vam je sada bilo rečeno i pokušajte označiti metričku schemu te staviti iktuse na pripadajuća mjesta. Pogledajmo jeste li uspjeli. Ako ste uočili da riječ lezbija završava na vokal, a atque počinje vokalom, i također da atque završava na vokal, a amemus počinje vokalom, tada ste elidirali završne vokale i niste ih više brojali, odnosno niste ih više koristili za metričku schemu. Ako netko to nije uočio, pokušajmo onda izbrojati broj slogova kao da ti vokali još uvijek postoje. Dakle, bi, va, mus, me, a, les, bi, a, at, kve, a, me, mus. Ukupno ih je 13. Znači, vraćate se ponovo na svoj stih i tražite vokale, odnosno vokal, riječ koja završava vokalom, sljedeća riječ koja počinje i uočili ste da je to lezbija i atkve. Nakon što ste elidirali vokale, njih više ne brojimo u našu metričku schemu. Dakle, oni kao da ne postoje, odnosno ne čitaju se. Crvenom bojom označeni su vokali na kojima dolaze iktusi. Pa pročitajmo onda zajedno naše stihove. Vi pa mus me ales bi atqua memus. Rumo resque senum severiorum. Omnes unius aesti memus asis. Sljedeći na redu nam je holijamp. Holijamp ili hromijamp je osobit oblik jamskog trimetra kod kojeg je pretposljednji slog dug pa izgleda kao da se od njega spotiče, odatle mu dolazi naziv hrom. Primjećujete da se i kod njega u predzadnjoj i zadnjoj stopi iktusi susreću, dakle nalazi se jedan pored drugoga. Drugi naziv za holijam je i skazum. Pred vama je isti zadatak. Označite metričku schemu i iktuse u zadanim stihovima. Ako ste točno označili vaše stihove, tada bi oni trebali izgledati ovako. Pročitajmo ih zajedno. Miser catule desi nasi neptire, et quod vides perise perditum ducas. Sljedeća je na redu sapfička strofa. Naravno da ime dobila prema grčkoj pjesnikinji Sapfo, koja je bila uzor i samom Katonu. Sapfička strofa sastoji se od tri sapfička jedanaesterca i jednog aduneja. Njena metrička schema nalazi se pred vama. Pokušajte na temelju metričke scheme odrediti iktuse u sapfičkoj strofi. Ako ste bili uspješni i točno odredili iktuse u ovoj sapfičkoj strofi, tada bi ona trebala izgledati ovako. Pročitajmo je zajedno. Ile mi par esse deo videtur. Ile sifas est superare divos. Qui sedens adversus identi demte. Spectat et audit. Stigli smo i do elegijskog distiha. S njime ste se sreli i vjerujem da ste sigurno čitali neke stihove ranije od Ovidija pisane elegijskim distihom. Elegijski distih sastoji se od heksametra i pentametra. O heksametru ste već jako puno toga čuli, možemo samo ponoviti da je to metar stiha koji se sastoji od 6 stopa, odnosno od 5 daktila, jednog spondeja ili troheja. Daktili se mogu zamijeniti i spondejem. Pentametar je metar stiha kojemu je treća i 6. stopa krnja,
Pa ako pogledate treću stopu, znači gdje, iza koje dolazi pauza, i znači četvrtu, ovdje nam se pojavljuju dva iktusa, odnosno naglašena su dva sloga koje u stvari dijeli pauza. Pentametar nikad ne stoji sam, uvijek je u kombinaciji sa heksametrom i oboje čine elegijski distih. Pa pokušajte sada na temelju metričke sheme označiti iktuse, odnosno odrediti metričku schemu i pokušajte pročitati samostalno. Ako ste točno odredili metričku schemu, tada bi vaši stihovi trebali izgledati ovako. Kao što primjećujete, ovdje se dosta toga elidiralo, pa se možemo samo prisjetiti da se vokal završni prve riječi, kao i vokal koji se nalazi ispred m prve riječi, elidira u slučaju da sljedeća riječ počinje vokalom. U prvom stihu to je naravno dikere i sljedeća riječ je amatam, pa elidiramo e, a u drugom stihu je slučaj da se vokal nalazi u kombinaciji sa m ispred riječi koja počinje vokalom, a to je kvantum a. Stoga elidiramo cijeli taj um. S druge strane, ako se kao riječ pojavljuje s ili est u stihu, tada ste kod heksametra naučili da se ne elidira vokal završni prve riječi, nego da se elidira upravo taj e u izrazima s ili est. Pa pročitajmo zajedno ove stihove. Nulla potest molier, tantum se dicer amatam. Ver quant a me, lesbi amata me ast. Za one koji žele znati više, pred vama se nalaze osobitosti pojedinih metara koje nisu toliko uobičajene, ali se evo kod Catula mogu pronaći. Ako se netko od vas odvaži sam pročitati dio Catulovih pjesama, možda će baš izabrati neku od onih u kojima će naići na neku od ovih osobitosti. Vaš je zadatak za vježbu sljedeći. Pred vama se nalaze stihovi iz Catulove zbirke pjesama. Također su vam navedena imena raznih metara koje smo danas obradili u ovoj video lekciji. Vaš je zadatak da pokušate odrediti kojim metrom stiha su pisani pojedini stihovi. Neki ćete lakše odrediti, neki ćete uspjeti odrediti na temelju grafičkog oblika, neki će biti teži. Ako niste sigurni i ako vam se ovaj zadatak čini izrazito teškim, vratite se na početak video lekcije. Ako se prisjetite, na početku smo točno definirali koje pjesme iz Catulove zbirke pjesama su pisane kojim metrom. Nakon što ste otkrili metar u kojem su pisani zadani stihovi, pokušajte ih označiti iktusima i pročitati naglas. Točnost svojih rješenja možete provjeriti sa svojim nastavnikom, odnosno svojom nastavnicom. Da biste uvidjeli jeste li realizirali ishode koje smo definirali na početku ove video lekcije, trebali biste moći sljedeće. Navesti nazive različitih metara stiha u kojima Catul piše svoje pjesme. Napisati metričku schemu holijamba, heksametra, elegijskog distiha i faličkog jedanaesterca. Pronaći u Catulovoj zbirci pjesama pjesme pisane u nekim od metara koje nismo obradili u današnjoj video lekciji, te istražiti njihovu metričku schemu. Pokušati pročitati pjesme u tom metru. I na kraju pročitati pjesme po izboru iz Catulove zbirke pjesama, skandirajući ih na latinskom i hrvatskom jeziku, te iznijeti svoja opažanja vezano uz prijevod i sam metar stiha latinske poezije. Stigli smo i do kraja današnje video lekcije i do neke od sljedećih srdačno vas pozdravljam!